Za bigu u jednoj posudi pomiješajte šećer sa dvije vrhom pune kašike brašna i izmrvljenim kvascem. Dodajte oko 50 ml toplog mlijeka i sastojke dobro sjedinite dok se ne stvori neka vrsta paste. Prekrijte čistom kuhinskom krpom i ostavite oko 15 minuta na toplom mjestu da nadolazi. U međuvremenu pripremite neke od sastojaka za glavno tijesto, a to su jaja koja viljuškom izmutite i toplo mlijeko koje pomiješate otopljenim maslacem. Pripazite samo da vam ova mješavina na kraju ne bude prevruća jer je moguće da vam pokvari kvasac. U posudu za miješanje sipajte brašno, koricu od limuna i so. Zatim dodajte jaja, mješavinu mlijeka i maslaca i nadošli kvasac koji bi trebao biti malo pjenastiji. Ja koristim kuhinsku mašinu sa nastavcima za tijesto i pustim je da mjesi oko 10 minuta kako bi tijesto bilo elastično, a buhtle na kraju što mekše. Tijesto je mekano i prilično vlažno, ali vam preporučujem da ne dodajete više brašna. Prebacite ga na pobrašanu podlogu, formirajte kuglu i stavite u posudu da nadolazi. Nakon otprilike sat vremena tijesto se uduplalo i spremno je za razvaljanje. Na pobrašnanoj podlozi ga razvaljajte na otprilike 5 mm. Ja koristim kalup za iskruživanje od 9 cm promjera, umjesto toga možete koristiti i čašu. Od ostatka tijesta ponovo formirajte kuglu, razvaljajte je i vadite krugove, sve dok ne potrošite cijelo tijesto. Buhtle možete puniti s čim god poželite. Ja imam dvije omiljene varijante, a prva je sa džemom od šljiva. Pazite da ne stavljate previše punjenja. Ja uglavnom koristim jednu vrhom punu kaškicu. Krajeve krugova skupite u sredini, dobro pritisnite, pa formirane loptice okrenite sa ovom stranom prema dolje i redajte ih u pomašćeni pleh ili tepsiju. Za moju drugu omiljenu varijantu koristim namaz od nugata i lješnjaka. Ovaj namaz se trenutno može kupiti samo u Austriji, što je šteta, jer meni lično je puno ukusnije od ostalih namaza koje poznajem. Osim toga je napravljen od kvalitetnih sastojaka po bio standardu i ne sadrži palmino ulje. Gotove buhtle prekrijte slojem prozirne folije i kuhinskom krpom i ostavite oko 30 minuta da još jednom nadolaze. Nakon tog vremena premažite ih otopljenim maslacem i već ih možete peći. Ove buhtle su same po sebi već jako ukusne, ali ćete njihov ukus upotpuniti sa domaćom kremom od vanilije. U jednu šerpu sipajte 2/3 mlijeka i 2/3 slatkog vrhnja.
Preostali dio ovih sastojaka sipajte u zdjelicu. U šerpu dodajte i šećer i vaniliju u prahu pa prokuhajte ove sastojke. U zdjelicu dodajte gustinižu manjke pa sve dobro sjedinite i razbijte grudvice. Ovu smjesu dodajte u vrelo mlijeko i uz stalno miješanje kuhajte dok se ne stvori krema slično tečnom pudingu. Ovu kremu odmah procijedim kroz cjediljku za čaj kako bih odstranila sve grudvice. Ukoliko ne planirate kremu odmah da koristite, prekrijte je prozirnom folijom kako se na vrhu ne bi stvorila kožica. Sad slijedi dio koji je meni lično najdraži, a to je degustacija. Sad ćete vidjeti kako su ove buhtle mekane. Ako ste još u potrazi za savršeno mekanim buhtlama, nadam se da vas ovaj recept neće razočarati. Link do recepta u pisanoj verziji se kao uvijek nalazi u opisu videa. Želim vam puno uspjeha u pripremi, vaša Hanuma.